Lijep pozdrav svima. Evo, kao što je već u uvodu ove tiskovne konferencije rečeno, osvrnut ću se na jučerašnju tiskovnu konferenciju Hrvatske stranke prava u kojem su izrečene neke stvari vezano za projekt izgradnje solarne elektrane na zgradi Pučkog otvorenog učilišta Novska, s kojima se ne mogu jednostavno složiti. O čemu je riječ? Gospodin Željko Lucić, član Hrvatske stranke prava, ujedno i predsjednik Upravnog vijeća Pučkog otvorenog učilišta Novska, jučer je iznio da sam ja samostalno donio odluku o pokretanju postupka javnog natječaja i postupka pokretanja projekta, da sam samim time napravio veliku proceduralnu grešku i napravio mogućnost oštećenja grada sa 300.000 kuna. Reći ću nekoliko stvari koje će opovrgnuti ovu tezu i odlučno se sad ograđujem od ovih izjava gospodina Lucića. Prvo, projekt izgradnje solarne elektrane na zgradi Pučkog otvorenog učilišta Novska je inicijativa grada Novske. Tu inicijativu pokrenuo je grad u 12. mjesecu prošle godine, gdje je grad izabrao tvrtku, tvrtka se zove Ziv Tica, koja je izradila projektnu dokumentaciju i mi smo s tom tvrtkom potpisali ugovor. Nakon izrade te dokumentacije projekt je prijavljen na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. U 2. mjesecu dobili smo odgovor da je projekt prošao, da su novci odobreni, a riječ je o ukupnom iznosu projekta od 227.000 kuna, znači nije 300.000 kuna, kako je gospodin Lucić rekao, nego 227.000 kuna i nešto sitno, od čega fond daje 179.000 kuna, a grad Novska sufinancira ostatak. Nakon odluke fonda kontaktirao sam odmah grad Novsku, nadležni upravni odjel. Naravno, grad je obećao da će sudjelovati u cjelokupnoj realizaciji samog projekta, jer su naravno oni pokrenuli taj projekt, jer su u biti oni pokretači te ideje. Stoga je jučer i poslan poziv za dostavu ponuda za izgradnju solarne elektrane na zgradi Pučkog otvorenog učilišta Novska, što znači da nije projekt propao, kako se jučer pričalo da postoji velika mogućnost da će projekt propasti, da će grad izgubiti određene novce, znači projekt nije propao, projekt ide dalje i projekt će se, nadam se, ako to ljudi u učilištu i gradu dobro obave, i realizirati. Bilo bi mi stvarno jako drago da se taj projekt realizira, jer će taj projekt imati puno koristi i za učilište, uštedit će se dodatni troškovi, ali projekt je bitan za sam grad Novski. Stoga mi nije razumljivo zbog čega se jučer stvorila tolika buka i toliki nemir na toj tiskovnoj konferenciji, zašto se pričalo okolo ljudima i svima da će taj projekt propasti, kada evo vidimo da projekt ide dalje i da će, hvala Bogu, taj projekt biti realiziran. Kad već pričamo o projektima, imam sad priliku pa ću malo govoriti i o poslovanju Pučkog otvorenog učilišta u posljednje 2,5 godine koliko sam bio na čelu te ustanove. Gospodin Lucić je upravo jučer rekao da je imao zadovoljavajuću suradnju sa ravnateljom. Ja bih se složio s gospodinom Lucićem, suradnja sa predsjednikom Upravnog vijeća, ali i sa drugim članovima Upravnog vijeća bila je zadovoljavajuća. Normalno da su se sve odluke donosile na dobrobit i učilišta, ali i grada Novske, da se raspravljalo o svim stvarima, pa se između ostalog raspravljalo i o navedenom projektu o kojem je jučer bilo riječ. Pučko otvoreno učilište Novska jedno je od najuspješnijih ustanova u gradu Novskoj. Ja bih rekao i dalje da je to primjer kako izvući sredstva iz Europske unije. U samo nekoliko posljednjih godina kroz različite EU fondove Pučko otvoreno učilište dobilo je projekata u vrijednosti 750.000 eura. Neću spominjati različite druge projekte, da sad ne duljim, od digitalizacije kina i uređenja različitih prostora. Mogu samo reći da je poslovanje Pučkog otvorenog učilišta u zadnje 2,5 godine bilo više nego zadovoljavajuće, čak bih rekao jako uspješno.
2013. godinu Pučko otvoreno učilište završilo je sa viškom prihoda od 188.000 kuna. 2014. višak prihoda od 115.000 kuna i polugodišnje izvješće za ovu 2015. godinu, znači sa 36. višak prihoda od 212.000 kuna. Mislim da su ovo rezultati koji se ne bi posramile i neke tvrtke, odnosno trgovačka društva sa većim brojem zaposlenika, a ne jedna obrazovna ustanova sa 8 zaposlenih djelatnika. Pučko otvoreno učilište za sada ima u tijeku dva, po meni, vrlo bitna projekta. To je projekt potpisan sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, riječ je o prekvalifikaciji za kuhare, i najnoviji projekt sa općinom Majur gdje se vrši edukacija za ekološkog poljoprivrednika. Evo, ja se nadam da će novi ravnatelj koji bude izabran, a nadam se da će to biti uskoro, nastaviti ovim uspješnim putem i želim mu puno sreće i uspjeha u tome.